Slastica koja je do početka 19. stoljeća bila isključivo rezervirana za viši sloj te se konzumirala u tekućem stanju. Danas je dostupna svima i predstavlja najčešće darivan oblik poklona u svim prigodama. Naravno, riječ je o čokoladi. Upravo se poviješću čokolade i njezinim teritorijalnim i društvenim širenjem bavi Muzej čokolade, koji u sklopu stalnog postava nudi jedinstven spoj muzejskih predmeta kao što su porculanske šalice iz 16. stoljeća, interaktivne sadržaje u sklopu kušaonice čokolade te povijesnog prikaza ekspanzije čokolade iz Sjeverne Amerike na ostale kontinente. Priču ima naša zagrebačka ekipa. Jagode i čokolada, ne razmišljaš dok si mlada. Ti si moja čokolada, ja sam tvoja čokolada. Samo su neke od pjesama koje su barem jednim dijelom inspirirane tom čudesnom slasticom, čokoladom. Ali čokolada na području muzejske djelatnosti je novi koncept u Hrvatskoj, pa se zato među lokalnom zagrebačkom turističkom ponudom istaknuo Muzej čokolade koji se kroz prikaz povijesnih artefakata, kušaonicu i niz interaktivnih sadržaja bavi upravo tom delicijom. Mi se trudimo u ovom muzeju objasniti taj cijeli povijesni put od 2000 godina prije Krista, kad su prvi indijanski narodi Srednje i Južne Amerike otkrili zrno kakaa, pa njega fermentirali, osušili, pržili i samljeli i napravili napitak, pa do današnjice u kojoj imate čokoladne pločice, mliječne, tamne, bijele i rubi čokolade pod normalno u svakom supermarketu. Naš postav je originalan, uvelike, znači sve što god smo mogli naći originalno smo našli. Imamo nekoliko replika koje su tako i označene, a tu uglavnom govorimo o predmetima koji su stvarno jedinstveni. Imamo primjerice u prvoj prostoriji jednu posudu iz 6. stoljeća iz Južne Amerike. Original stoji u Metropolitanu u New Yorku, tako da nismo tu mogli doći do toga. U drugoj prostoriji imamo repliku krune Montezume, originali u Weltmuseumu u Beču. Mi smo tražili dozvolu, dobili dozvolu, jedna hrvatska umjetnica izradila tu repliku i izgleda kao original nakon što je restauriran, ali je ipak replika. Dolaskom čokolade u Europu je krenuo taj jedan pokret pijenja čokolade. Čokolada je tada i bila isključivo napitak i naravno da je to popratilo i kulturu ispijanja iz posebnih šalica. Specifično je da se na francuskom dvoru razvila ovakva šalica koja se zove trembleuse. Trembleuse zato što su tada imali evidentno problem sa rukama koje se tresu i često bi im se izljevala čokolada. A čokolada, da bi se pjena koja je njima bila najcijenjeniji dio, morala nalaziti u uskim i visokim posudama koje su se onda lako prevrnule. Francuzi su razvili šalicu koja je zato imala tanjurić poput ovoga koji je bio vrlo dubok i u koji se šalica mogla praktički usidriti. Znači kad bi ju stavili unutra bila bi puno stabilnija, a imala je i drugi benefit, ako bi čokolada bila prevruća, mogli ste u to duboki tanjurić izliti čokoladu, malo je ohladiti, vratiti natrag i popiti kao poseban rashlađeni napitak. Dakle, do 19. stoljeća čokolada je bila ekskluzivitet nekakvih viših klasa. U kojem razdoblju postaje nekako opće dostupna širim masama? Čokolada svoj procvat da je dobivao oblik i sve kako mi danas vidimo ima u 20. stoljeću. Tu kreće masovna industrijska proizvodnja, tu se već u 19. stoljeću nekim državama poput Engleske i Sjeverne Amerike počinje velika proizvodnja i tu nažalost dolazi i onda do padanja kvalitete jer nisu još postojali standardi zdravstveni pa onda se unutra da bi se došlo do masnoće počelo dodavati svakakve surogate što i čemu i danas svjedočimo. Svi smo čuli za onu što je muškarac bez brkova, no što je bio muškarac s brkovima u 16. stoljeću u Engleskoj ako nije mogao piti čokoladu kako ih ne bi uništio? Nesretan čovjek. A kako bi se tome problemu doskočilo, genijalni umovi toga doba dokučili su sljedeći izum. Brkovi su bili stvar prestiža u 19. i 20. stoljeću, znači početkom 20. stoljeća u Europi i isto kao i pijenje čokolade. Međutim, problem je bio da ako imate veliki masni olašteni brk, kakvi su tada bili standard, da ne možete piti vruću čokoladu, gustu, koja se još pari, jer s jedne strane će vam zapreti brkove, s druge strane će se objesiti od te vrućine. Da bi se to spriječilo, su razvili šalice poput ove ovdje, koje se zovu mustache cups, koje imaju u sebi ugrađen štitnik za brkove i na taj način omogućavaju pijenje čokolade bez da si ugrozite izgled. Vožnja biciklom u muzeju nakon kušanja raznih vrsta čokolada. Zašto ne? Evo, recite mi nešto o ovom biciklu na kojem se nalazim. On je stalni
postav, on spada u stalni postav muzeja, pa recite nešto više. Da, ovaj bicikl se nalazi u prostoriji gdje se bavimo 20. stoljećem i industrijskom proizvodnjom čokolade, a jedna od knjiga, kasnije i nekoliko filmova koji su se bavili upravo tom temom je Charlie i tvornica čokolade Roalda Dahla i tu se spominje lik Willija Wonke, čokoladnog proizvođača koji je svoju tvornicu pokreće upravo sa ovakvim jednim biciklom da bi stvorio tu magiju čokolade koju proizvodi. Osim faktografskih i povijesnih informacija o čokoladi, u postavu muzeja su uvršteni predmeti s pozadinskim emotivnim pričama. Ovdje imamo primjer jedne takve priče. Jedna gospođa iz blizine Makarske je kao dijete za vrijeme Drugog svjetskog rata, kao 4-godišnja curica, prvi put u životu kušala čokoladu tako što su i njemački vojnici njoj i njenom bratu dali čokolade u zamjenu za voće koje su oni skupljali. I njoj je se ta čokolada usjekla u pamćenje i ona je cijeli svoj život svojim prvo djeci pa unucima govorila sve to super što vjerujete, lijepe su čokolade, ali ta čokolada koju sam ja kušala kao dijete, to je bila prava čokolada. Njen unuk koji je bio jako zainteresiran za povijest je odlučio saznati koja je to čokolada koju su njemački vojnici u to vrijeme imali u svojoj prehrani. Saznao da se radi o jednom proizvodu koji dan danas na tržištu, kupio tu čokoladu i 2017. na božićni ručak donio upravo tu čokoladu da je svi kušaju. I svi su je kušali i uglavnom nikom nije bila fina. Čokolada, nakit ili zlato kao poklon simpatiji, a riješili smo i tu nedoumicu za sve potencijalne osvajače ženskih srdaca. Nakit. Mislim da ovisi. Ako mi se jede nešto, onda naravno čokolada. Ipak lijepo je imati nešto na duže vrijeme. Ako je čokolada izrađena od zlata, savršen spoj nakita i čokolade. Zašto ne? Možda je to na putu. Trebala bih to ipak probati. I have to try though. Tamne, bijele, s lješnjakom ili nekim drugim dodacima. 3 puta tjedno ili svaki dan. Jedem čokoladu zapravo poprilično, posebice na poslu, jer je dijelim s kolegama i svi mi volimo bijelu čokoladu, a ona je zaista najbolja. Mislim da jedem jednom u 2 tjedna ili pak 2 ili 3 puta tjedno. Zapravo ovisi o mojem raspoloženju. I eat a lot of chocolate and 75% of chocolate. Jedem mnogo čokolade i to od 70% kakaovca. Što se tiče učestalosti, možda 2 ili 3 dana u tjednu. 2 days, 3 days, yeah. With my family, yes. With my girlfriend, actually. Moja djevojka preferira najtamniju čokoladu sa 85% kakaovca, tako da ja imam svoju tablu čokolade, a ona svoju. I have my own tablet and she have her. A Manola je u muzej došla čak iz dalekog Meksika, izvornog kraja čokolade. We decided to come here to see the Mexican part of the chocolate exhibition. Došli smo ovdje u muzej vidjeti meksički dio čokoladne izložbe, jer smo bili zainteresirani kako će Meksiko biti prikazan, zato što sam ja Meksikanka. Bilo je vrlo zanimljivo vidjeti kako je meksička kultura utjecala na ostale države. Jako mi se svidjelo. I liked it a lot. Za izabrati izvrsnu čokoladu nije potrebno posjedovati diplomu čokoladnog someljeja. Bitno je samo pripaziti na sljedeće. Svakako uvijek treba gledati sastojke, znači što manje sastojaka, to bolje. Tamna čokolada u sebi ima suhotvar kakaa, znači kakaovu masu, kakaov maslac i šećer. I to je to. Ništa dalje od toga ne trebate. Mliječna čokolada uz to još ima mlijeko u prahu. Bijela čokolada ima to, ali nema kakaovu masu koja daje tu boju. Znači što manje sastojaka, to bolje. Čim unutra vidite opis ulja razna, to su surogati i to se više ne smatra ni pravom čokoladom. Prilikom darivanja važne su dobronamjernost, malo mašte, ali i oprez. I da vas pitam za kraj, čokolade se daruju različitim prigodama. Vidimo za rođendan, ne znam, kao oblik mita korupcije. Da li postoji nekakva prigoda u kojoj se ipak ne preporučuje darivanje čokolada? Joj, ne znam, nisam o tome nikad razmislio. Možda ako neko ustanovi da je dijabetičar, ne bi trebao dobiti taj dan mliječnu čokoladu.